Dame i gospodo, poštovani diplomatici i diplomanti, dragi gosti, cijenjeni kolege profesori i studenti, moje ime je Vedran Virgola i danas mi pripada velika čast i zadovoljstvo da vodim 71. svečanu promociju studenta Veleučilišta u Karlovcu. U postupku promocije imat ću pomoć kolega Majka Kolecerović i Josipa Groša. Dozvolite mi da u svoje ime i ime dekanice profesorice Nine Popović, svih profesora i djelatnika, te naravno svih ostalih koji rade na Veleučilištu, zaželim srdačnu dobrodošlicu. Na samom početku dozvolite mi da vama prvostupnicama i prvostupnicima, studenticama i studentima od srca čestitam na vašem uspjehu. Diplome koje ćete danas primiti su kruna vaših studija na Veleučilištu u Karlovcu. Želim vam zahvaliti što ste upravo dali u naše Veleučilište kao mjesto gdje ćete stjecati znanja, stoga smo upravo zbog te činjenice danas izuzetno ponosni na vaš uspjeh. Veleučilište u Karlovcu činite, dragi kolege, vi zajedno sa vašim profesorima. Također želim čestitati i vašim roditeljima, obitelji i prijateljima koji su vas podržavali i zajedno s vama proživljavali sve trenutke vaših studentskih života. Što stresne, što vesele. Nadamo se da je bilo puno više ovaj drugi. Vesele. Obrazovni proces koji ste prošli kroz vaše studije na Veleučilištu u Karlovcu je dokaz trajanja ljudske potrebe za stjecanje znanja i prenošenje znanja na nove. Dragi diplomatice i diplomati, danas, nakon 3 godine studija, možda malo više, zatvarate jedno poglavlje, ali otvarate jedno novo, izazovno i uzbudljivo poglavlje vašeg života. Ako uzmemo u obzir zadnje godinu dana, riječ izazovno je možda premalo kalibrana. Što nas čeka iza horizonta, nitko ne može predvidjeti, stoga je potreba za cjeloživotnim obrazovanjem i usavršavanjem danas nužnija nego ikad. Dozvolite mi da citiram gospođu Grace Hopper, koja je bila jedna od prvih programera, koja je rekla sljedeću rečenicu. Najopasnija fraza u jeziku je uvijek smo to radili na takav način. Stoga, naša poruka vam je nikad ne pristajte na takav način razmišljenja, radite na sebi, nikad ne prestajte učiti i uvijek tražite bolji način. Danas ćete steći titulu prvostupnika i time završiti jedan proces u vašem obrazovanju, no to je tek završetak početnog procesa. Churchill je izjavio jednom prilikom, ovo nije kraj, ovo nije početak, ovo nije čak niti početak kraja, već samo kraj početka. Mislim da je to primjereno. Naše Veleučilište je prepoznalo važnost cjeloživotnog obrazovanja, tako da u tom pogledu možete računati na nas. I kolege koji su bili na dodiplomskim studijima, pozivam ih da upišu neke od specijalističkih studija. Također bit će nam izuzetno drago ako ostanete povezani sa Veleučilištem u Karlovcu, u učlanjenju u našu udrugu alumni, bivši studenta Veleučilišta u Karlovcu. Naša vrata su uvijek otvorena. Dame i gospodo diplomanti, stekli su se svi uvjeti za početak promocije. Pozivam vas da zatražite da vas promoviramo u akademska zvanja za koje ste se obrazovali na Veleučilištu u Karlovcu. Gospodine prodekane i cijenjeni profesori, pošto smo izvršili sve propisane obveze iz plana i programa studija, položili sve ispite te izradili i obranili završni rad, molimo vas da nas promovirate u akademska stručna zvanja za koja smo se obrazovali i da nam dodijelite diplome Veleučilišta u Karlovcu. Dame i gospodo diplomanti, ustanovili smo da ste zaista izvršili sve propisane obveze s plana i programa studija, da ste položili ispite te izradili i obranili završni rad. Time ste uspješno završili vaše studije, pa temeljem toga ne postoje nikakve zapreke da vas promoviramo u vaša akademska stručna zvanja i da vam dodijelimo diplome Veleučilišta u Karlovcu. Molim vas, ustanite. Pozivam vas da svečano obećate, da ćete uvijek raditi za dobro svog i svih drugih naroda, kao i za procvat i svaki napredak naše domovine Republike Hrvatske. Da ćete uvijek poštivati Veleučilište u Karlovcu i ostati vjerni etičkim i akademskim načelima koje Veleučilište gaji. Da ćete stečeno znanje primjenjivati prema etičkim načelima i da ćete ga savjesno i odgovorno koristiti za dobro svih ljudi.
te da ćete stečeno znanje stalno produbljivati i proširivati te ga nesebično prenositi drugima. Svečano, večer! U ime Veleučilišta u Karlovcu primam vaše obećanje i temeljem uspješnog završetka vaših studija obećanja koje ste upravdavali. Veleučilište u Karlovskom priznaje stečenu akademsku stručnu spremu i sva prava koja u zakonu propisima pripadaju. U ime Veleučilišta u Karlovcu promoviram vas u stručno zvanje vaše struke. Neka vam je sretno. Izvolite se. Pozivam studente preddiplomskog stručnog studija mehatronike. Bajlović Marcelino. Gojmenac Mario.
Matić Hrvoje. Poštovani prodekani, poštovani pročelnici, cijenjeni profesori i djelatnici veleučilišta, poštovani kolegice i kolege, dragi obitelji i prijatelji, sve vas od srca pozdravljam u ime promoviranih studenata. Neizmjerna mi je čast i privilegija obratiti vam se u ime svih promoviranih studenata s nekoliko riječi za vas. Današnja diploma daje nam na znanje da su se trud i zalaganje skladili. Također, današnja diploma je potvrda da na svakom putu treba imati čvrste i odlučne stave kao i visoke ciljeve. No na tom putu nismo bili sami. Upravo vi ovdje, nazočni ste nam u najtežim trenucima dali snagu i vjeru da ne treba odustati. Jer kako kaže izreka, korijeni učenja su gorki, ali plodovi su slatki. Stoga želim zahvaliti svima vama koji ste na tom putu sudjelovali. Želim zahvaliti svakom profesoru čiji se barem život, barem na trenutak susreo s našim. Hvala vam jer ste s nama nesebično podijelili vaša znanja i iskustva. Zahvaljujem se na vašoj upornosti, ustrajnosti i strpljenju. A vi, dragi oče i majke, također ste učinili puno za svakoga od nas. Učinili ste ono najbolje, pružili ste nam podršku tijekom cijelog perioda studiranja, u kojem je bilo uspona i padova, ali nismo odustali. I zato, danas ponosom i osmijehom gledate na nas. Vi ste zajedno s našim profesorima, bili naši vođe, prvi i najbolji sugovornici na putu naših vojni. Vodili ste nas, podržavali, pratili i na tome vam još jednom od srca hvala. A mi, dragi kolege, nastavljamo dalje s novim ciljevima i novim izazovima, novim zadaćama i problemima. Nadam se da će vaši ideali biti istinski vrijedni, a vaši ciljevi visoko postavljeni.
idite samouvjereno pravcu svoje strane. I na kraju, u ime svih promoviranih studenata, još jednom vam od srca hvala. Viva la